Lijepan pozdrav, poštovani gledatelji, počinju Blic vijesti. Sjednica Gradskog vijeća grada Dubrovnika održat će se sutra i to s početkom u 10 sati. Neke od točaka dnevnog reda su izvješće o radu gradonačelnika, polugodišnje izvješće o izvršenju proračuna, prijedlog odluke o socijalnoj skrbi te visini neto satnice za pomoćnike djece s teškoćama u razvoju. Pa mislim da nema poveznice da je zbog toga povučena sama točka, ali svak sa svoje strane može špekulirati ili govoriti. Ja sam uvjeren da to nije slučaj, ali evo, vidjet ćemo sutra, vjerojatno će možda i na vijećničkim pitanjima ili negdje drugo se povući ta tema, pa ćemo vidjeti šta kaže u odgovorni. Pa da, pretpostavljam da će krenuti neka rasprava oko TUP-a i tog procjedbenog elaborata i povlačenja te točke dnevnog reda. A što se tiče izvješća o radu gradonačelnika i točke o izvršenju proračuna, to kod mene ne izaziva neku posebnu pozornost, zato što su to točke kojima suštinski samo gradonačelnik nabraja ono što je radio u proteklom razdoblju. Tvrtka Sanitet najvjerojatnije preuzima obavljanje komunalne djelatnosti i opskrbe trgovina i građana koji žive u gradu. O ovom prijedlogu, o kojem se već u javnosti mjesecima govori, raspravljat će gradski vijećnici na sutrašnjem gradskom vijeću. Stanarima je od strane gradonačelnika Mata Frankovića obećano posebno besplatno vozilo za njihovu osobnu dostavu. Ne znam kako će oni to provesti i da li je to što obećavaju izvršivo. A sigurno da treba podržati to, to je hvale vrijedno, jer za nas se niko tobož ne brine, svi smo prepušteni sami sebi, meni se pokvarila mašina za pranje robe, ja sam morala čekati 3 mjeseca da mi dođe serviser da mi popravi iz Metkovića mašinu, jer je rekao da nema parkirno mjesto. Koga je to briga, što mi mislim, kako mi živimo, kako mi vapimo za nečim boljim. Znaš onu pjesmu, kakva laž, kakva laž, kakva laž. Ja ne vjerujem. Ja se rodio u gradu, živio tu, 100 godina sam tu. Ako se to dogodi, onda ću ja biti tranzistor u boji. Nema šanse, nema teorije. Nema teoretske šanse. Sad ću ti nešto reći, dok je Pero Mihajljević živ, nije teško. A baš sam neki dan njemu to rekao. A kad Pero umre, ne znam ko će više nositi frižidere na svijetu, Mariju na peline. I to je jedni čovjek koji još uvijek sa 64 godine stavi frižider na leđa, na moje oči sam ga gledao, iznese ga na mrtvo zvono ili ga iznese na peline. Ne znam što će biti kad Pero umre. Naše mišljenje, nakon što smo istražili sve, vidjeli sve prednosti i mane, da tako nešto je dobro i potrebno za grad, da sve kako više nikad ne bi došli u situaciju da nas netko ucijenio i kaže, e sad ja neću opskrbljivati grad jer mi se nešto ne sviđa. Zato je, mislim, iznimno važno imati svoju tvrtku koja će takvu vrstu djelatnosti obavljati i onda je zapravo gospodar cijele priče grad Dubrovnik i grad Dubrovnik upravlja i omogućuje našim sugrađanima određene benefite. Iako je sezona prošla, veliki broj turista i dalje uživa u Dubrovniku. Rođendan mi je, ali mislim da je glavni razlog bio što smo mislili da će biti pretoplo i prevelika gužva tijekom ljeta i prekrasno je, tako da stvarno uživamo. Zapravo sam ovo putovanje planirala na početku godine, ali morala sam ga odgoditi zbog posla i zbog korone. Ali drago mi je da sam sada došla jer je još gužvovito, ali puno manje nego obično. A od ponoći rastu cijene goriva. Ovaj put vlada neće reagirati. Građani su zgroženi zbog najave rasta cijena po litri goriva. Dizel bi trebao porasti za čak 1,14 kuna. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u proteklom tjednu zabilježeno je 159 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Oporavilo se 130 osoba. U proteklom tjednu obrađeno je 567 uzoraka. U Općoj bolnici Dubrovnik trenutno je hospitalizirano 7 osoba pozitivnih na koronavirus. U subotu je u gradskom portu održana akcija čišćenja podmorja u organizaciji Županijske lučke uprave grada Dubrovnika i Ronilačkog kluba Dubrovnik.
30 volontera, ronioca, vlasnika malih brodica, čistili su podmorje gradskog porta i tom prilikom izvadili s morskog dna popriličnu količinu otpada. Akcija se odvijala u jednom dijelu luke jer su putnički brodovi nesmetano ulazili i izlazili iz porta. Riječ je o jednoj u nizu akcija ronilačkog kluba Dubrovnik koji pozivaju sve da im se jave ukoliko žele da se i njihova vala očisti. Održana je nagrada Raguza Racinga u autoslalomu. 80 natjecatelja iskušalo se na Mirinovu. Naročito izazov za vozače s kontinenta, za vozače iz drugih država, susjedina koji su došli na more. Za njih je to dati izazov, zadovoljstvo, ovako dobro vrijeme, tim više. A mi smo uvijek birali ovo jesenje doba godine koje je po mom dubokom uvjerenju najljepše vrijeme u Dubrovniku sa ranim proljećem. Naravno, ljetne gužve moramo zaobići, ali zaista je danas ugodno i ovaj cijeli vikend proteče ugodno u ozračju što se vremena tiče. Nisam vidio da se neko kupa, ali možemo to sutra očekivati. Ako ne ništa drugo, možda neko skoči u more od veselja. Staza je stvarno jedinstvena, kako je rekao i naš predsjednik kluba, uz more, jedan ambijent predivan, pogotovo sunce, lijepo vrijeme. Vratili smo se na matičnu stazu, što se svi iz kluba jako veselimo i to je to. O svemu detaljno večeras u 21 sat u emisiji Južna tribina, kada možete pogledati i izvještaj iz četvrte prvenstvene pobjede košarkašica Raguze. U produžetsku su u dramatičnoj utakmici sladele Trešnjevku s 80-79. Odlučujuću tricu pogodila je Lina Strilić. Ovo sezonsko pojačanje Raguze pristiglo iz splitskog Kažla. No sada slijedi Europa. U četvrtak u prvom kolu Eurokupa gostuju u češkom Brnu. Rubić ostala svojoj ekipi na borbi, teška utakmica, no takvu smo očekivali. Znali smo da je ekipa Trešnjevke dobro pripremljena, uigrana, sve su mlade, igre dugo godina skupa. No jednostavno nismo odustajale, znali smo da smo bolje, da će nam krenuti šut, vjerovali smo jednu u drugu i eto, borili smo se do zadnje sekunde. Pretežno sunčano i u ostatku dana. Pogledajte vremensku prognozu. Danas pretežno sunčano te iznad prosječno toplo. Puhat će slabo i umjereno jugo, najviša temperatura zraka između 22 i 27 Celzijevih stupnjeva. Gružmo, Košica, Župa Dubrovačka, Gruda i Cavtat 23, Gorica i Lapad 24 Celzijeva stupnja. Mljet 19, Lastovo 21, Korčula i Ploče 22, Ston 23, Trsteno i Metković 24 Celzijeva stupnja. Sutra djelomice sunčano te uglavnom suho uz jugo. Najviša dnevna temperatura od 18 do 23 Celzijeva stupnja. Poštovani gledatelji, toliko za sada u Blic svijestima. Do sljedećih informativnih minuta u 17.30 možete se informirati na našem Libero portalu kao i na našim društvenim mrežama. Lijep pozdrav!